Predsjednik HDZ-a Krapinsko-zagorske županije Zoran Gregurović zahvalio je svima koji su se u festivalskoj dvorani u Krapini okupili kako bi iskazali počast osnivačima stranke. I na taj način pokazujete da je Hrvatska demokratska zajednica najjača politička snaga u našoj domovini. Na taj način pokazujete da poštujete one koji su stvorili našu stranku, one koji su politička sadašnjost i budućnost, one koji su jedina garancija da će HDZ pod vodstvom našeg predsjednika Andreja Plenkovića i u vremenima pred nama ostati ono što je uvijek i bio najjača politička snaga. Drago mi je da ste ovdje da kažemo hvala onima koji su imali hrabrosti krenuti u osnivanje naše stranke u vremenima kad to nije bilo lako, u vremenima kad je to bilo opasno. U proteklih 30 godina u Krapinsko-zagorskoj županiji mnogo je toga napravljeno kako bi se unaprijedila kvaliteta života njezinih stanovnika. Prošle godine je bilo 30 godina od osnutka puno naših općina. Većina općina je osnovana 93. I onda kad smo hodali po svečanim sjednicama, uvijek sam se sjetil onih riječi našega gospodina Jarnjaka: do svake hiže voda, do svake hiže cesta. I kad se čulo da je Desiniću postojal kilometar asfaltiranih cesta, da vodovoda skoro nije bilo, da su lampe bile samo u centru, i danas praktički imamo svu infrastrukturu. Ali ne svu infrastrukturu, nego i puno onoga kje je nadograđeno, kje je napravljeno kroz svo ovo vrijeme. Ali i puno onoga kje se sad radi, a kje se drugi pokušavaju pripisati zasluge. Pa sam nedavno spomenuo isto na našem općem saboru da je naše županijsko rukovodstvo reklo: ne, mi ne dobivamo te peneze od vlade, jer ja uvijek govorim da niti jedan ozbiljan projekt nije napravljen bez podrške vlade i EU fondova. Mi to dobivamo iz EU fondova i to je samo transfer. Pa neko je te programe trebalo smisliti, neko je te programe trebalo dogovoriti s Europskom komisijom, a sigurno da to nije mogao onaj cirkusant koji sad divlja okolo. Dečki su odigrali zagorski cuk, ja mislim da legendarnu zagorsku popevku. Cuk dolazi uskoro do Krapine. Nedavno smo u Saboru glasali za kredit HŽ-u, nutra je i projektiranje kumrovečke pruge, a siguran sam da bude i u vremenima pred nama, kad naš predsjednik Plenković osvoji i treći mandat, došlo na red i pruge prema Stubičkom kraju i prema istoku županije. Glave treba deti skup. HDZ je pobjeđival samo onda kad smo bili složni. Mislim da ova puna dvorana pokazuje da smo složni, da smo svjesni složenosti trenutka i da budemo to odradili onak kak Bog zapoveda, kak spada, i da budemo dobili ove izbore na dobrobit naše djece, jer odluke o našem sutra, o našoj budućnosti donosi se danas. Predsjednik HDZ-a i Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković ovom je prilikom održao poduži govor, prilikom kojeg je pohvalio prekrasno ozračje u dvorani. I moram reći da je ozračje sjajno, da su skupovi takvi da kada puno godina obilazimo Hrvatsku, onda možemo odmah prepoznati temperaturu. A ta temperatura je takva da smo i po večerašnjoj anketi na 30%, što znači kad se HDZ zalaufa, bit ćemo kao ovaj zagorski cug koji je digao cijelu dvoranu i dobit ćemo treći mandat za vođenje Hrvatske. Nisam znao da je Zoran i ovako specifični DJ sa ovim hitovima koji nama drugima nisu toliko poznati. Ali evo, zaista je bilo to i simpatično i sjajno. Ja ću ići odmah u bit stvari. Ovdje smo u trećoj izbornoj jedinici, jedinici koja je na prošlim izborima ostvarila povijesni rezultat sa 5 mandata.
Tih pet mandata dalo je ogroman doprinos najuvjerljivijoj pobjedi HDZ-a po ovom izbornom sustavu u Hrvatskoj. Uopće nikada do sada nismo imali kao te 2020. 63 mandata. I upravo su bile presudne pobjede ovdje u trećoj, u osmoj sa 4 mandata, velikih 8 mandata u četvrtoj i naravno sva 3 mandata u jedinici za Hrvate izvan Hrvatske. To su bili oni dodatni mandati u odnosu na 2016. kad smo isto uvjerljivo pobijedili. To govorim zato što smo osvijestili da su nam i ovdje na sjeveru Hrvatske takvi rezultati dostižni, povjerenje koje imamo, programe koje provodimo, projekte koje realiziramo, sjajnu suradnju između središnje razine vlasti, županija, gradova, općina, svih aktera koji se trude poboljšati kvalitetu života i učiniti naše gospodarstvo i snažnim i otpornim, dali su nam za pravo da idemo po treći put obnoviti povjerenje hrvatskih birača. To je posebno važno ovdje na sjeveru zato što smo i kao stranka naučili određene lekcije. Naučili smo da su najbolji rezultati u trećoj izbornoj jedinici kada su na ključnim mjestima ljudi iz Krapinsko-Zagorske, iz Međimurske i Varaždinske i sada iz Zagrebačke županije, kada ste identificirani s onima koji su na prvim mjestima te liste, kada će svi dati snažan doprinos, kada imamo našega ministra Damira Habijana, kada imamo naše partnere i kada će ta sinergija koju ćete ostvariti rezultirati sjajnim rezultatom koji će upotpuniti velebnu treću uzastopnu pobjedu HDZ-a na izborima za Hrvatski sabor. Predsjednik stranke istaknuo je i da je u Zagorju rođen prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, te zahvalio Zagorcima na svemu što su učinili za HDZ.